Ovaj tjedan trajala je bitka za korisnike usluga Gradske plinare Zagreb Opskrba. Kogod je htio ostati kod starog opskrbljivača, mogao je s jučerašnjim danom predati dokumentaciju za ugovor koji je vrijedio do jučer. Međimurje plin od 1. listopada preuzima javnu uslugu na području Zagreba, Zaprešića, Velike Gorice. Naš gost jutros je predsjednik uprave Međimurja plina, Nenad Kranilović. Dobro jutro. Dobro jutro vama i cijenim vašim gledateljima. Jeste vi spremni? To je velik zaokret za vašu tvrtku. Niste imali puno vremena na nekoliko mjeseci za pripremu za tako veliko tržište? Pa upravo tako. Bilo je na raspolaganju nekoliko mjeseci i možda je to malo za obim pripreme, ali smogli smo snage i mislim da sa 1.10. ono što sve je bilo predviđeno i ono što sve je bilo u obvezi prema odluci HERA-e temeljem dobivenog natječaja na kojem smo mi pobjedili. Mislim da smo se odradili i apsolutno mogu sa ove pozicije spomenuti da smo apsolutno spremni i da s veseljem možemo konstatirati da ćemo s 1.10. usklađivati u javnoj usluzi građane, odnosno kupce plina u gradu Zagrebu. Kod GPZO je razumljivo bila bitka za svakog potrošača i radio se malo i naglašeni marketing, ponudila se tržišna cijena 10 centi niža. Ne znamo sad točno, ali neke neslužbene brojke su, evo, Tisak danas donosi oko 100.000 kupaca da se odlučilo ostati u GPZO-u. Da podsjetimo gledatelje, dakle, ovo područje broji više od 290.000 kupaca. Imate li vi kakve informacije o brojkama? Pa mi nemamo nekakve informacije o brojkama. Definitivno Gradska plinara Zagreb ima te brojke. Ono što mi možemo iz našeg iskustva koje smo imali u zadnjih nekoliko mjeseci procijeniti da je većina građana kroz upite, e-mailove i telefonske pozive pokazala veliki interes za javnu uslugu, tako da vjerujemo da ćemo biti u mogućnosti da većina građana prepoznaje nas kao opskrbljivača u javnoj usluzi na području grada Zagreba, Velike Gorice i Zaprešića. Vi ste zaposlili, ako se ne varam, 13 ljudi. Zapravo izdavat ćete fakture, bit će tu puno administrativnog posla. Kad kažete da su se građani javljali, ono što smo mi u našim televizijskim anketama propitivali, bilo je određene sumnje što se to znači za njih, jesu li sigurni, je li to isti plin, iste cijevi? Apsolutno, građani može biti sigurni, dobili su jednog pouzdanog, sigurnog opskrbljivača koji povijesno postoji 50-ak godina. Dakle, intenzivno opskrbom se bavimo 2012. godine kada je tržište u plinom otvoreno. Dakle, pioniri smo otvaranja tržišta opskrbe prirodnim plinom u Republici Hrvatskoj. Dakle, imamo sve temelje i znanje da možemo kvalitetno to odraditi. Što se tiče financijskog aspekta, mislim da možda i bolje stojimo i od holdinga i od Gradske plinare Zagreb. Dakle, s te strane nema nikakve bojazni da bi moglo doći do bilo kojeg narušavanja ovoga koncepta. Dakle, vi imate zalihe plina, vi ste se opskrbili, kupili ste. Kako ste napravili procjenu kad ne znate točno u konačnici, dakle, koji broj kupaca će biti? Pa dakle, mi jesmo osigurali, to je naša obaveza bila, plina za područje grada Skladište. Zagreba. A također, mi smo jedan od rijetkih opskrbljivača u Republici Hrvatskoj koji imamo i vlastito zakupljeno skladište. Dakle, određen broj paketa što nam daje dodatnu sigurnost za pouzdanu i sigurnu opskrbu. Posebice u dijelu kad dođe veće zahlađenje, kad se pojave veći pikovi u potrošnji. Dakle, onoga trenutka mi možemo povlačiti svoj plin iz skladišta, a ne kupovati ga sa tržišta, na spot tržištu, po nekakvim cijenama koje su u tim trenucima najčešće vrlo visoke. Kako ste to izbudžeti? Redi dizali, jel? Mislim, pa ja se volim šaliti da mi kredita nismo uzimali od banke, nego da mi kreditiramo banke. Znači, nije upitna naša likvidnost, tako da to smo sami isfinancirali iz vlastitih sredstava, tako da ovo opet govori o našem financijskom položaju i ono što smo tih 12 godina stekli na borbi u tržištu u Republici Hrvatskoj. Ovo je zanimljiva tržišna borba jer se to nije dogodilo nikad prije. Dakle, Gradska plinara ima tradiciju dugu 162 godine. Godinama opskrbljuje i domaća je tu i većina ovih ljudi, barem je, opet kažem, naše televizijske reporterske ankete,
kad smo ih pitali zašto, jer razlika u cijeni nije velika, zato što su oni naši, dakle ima neki, postoji neki lokal patriotski naboj. E sad, zanimljivo je, nisu izgubili od privatne firme, nego od dakle, javne tvrtke. I javnoj tvrtki nekako nije u fokusu profit. Dakle, koji je vaš motiv bio? Naš motiv je isključivo poslovni. Dakle, od 2012. kad se otvorilo tržište u kategoriji poduzetništva, izuzetno smo konkurenti na hrvatskom tržištu. Imamo preko 2500 obračunskih mjernih mjesta van Međimurske županije, govorimo znači, u čitavoj Hrvatskoj. Dakle, mi opskrbljamo čitav niz bolnica, institucija, poduzeća. Dakle, Dobro nam ide. Dakle, stekli smo određena znanja. Bavimo se isključivo poslovnom politikom, ali ono što je znakovito, što je bitno spomenuti za tržište plinom. Postoji određena struktura vlasništva tih poduzeća. Dakle, ono varira od jedinice lokalne samouprave, gradova i općina. Zatim imate kombinaciju vlasništva gradova i privatnog vlasnika, a isto tako imate veliki broj privatnog vlasništva, bilo stranog kapitala, bilo domaćeg kapitala. Tržište je otvoreno i onaj koji želi opstati na tom tržištu, on se jednostavno mora na tom tržištu izboriti. Dobro, sad vas pitam čisto menadžerski. Kako vi gledate zašto je dakle, Gradska plinara Zagreb Opskrba izgubila ovaj posao? Je li to pitanje lošeg upravljanja? Je li to pitanje možda neopreznosti ili nekakve uljuljkanosti? Se to nikada do sad nije dogodilo. Natječaj je, prijavljivali su se i neki drugi, ali se to nije dogodilo. Jer je nekako logično da će gradska tvrtka opskrbljivati, ima infrastrukturu. Ne želim komentirati poslovne odluke partnera, ali u svakom slučaju ono što mogu konstatirati da u ovom slučaju našim potezom, odnosno Gradska plinara Zagreb nudi sada 10 centi nižu cijenu od naše javne usluge, ali treba tako isto ponoviti da je to 2,5 eura po megawatt satu niža cijena od cijene koje je Gradska plinara Zagreb ponudila na prvom nadmetanju, a podsjetimo vas da su dva nadmetanja bila, odnosno imale su Gradska plinara Zagreb imale i drugu priliku da kažem da dobije taj natječaj. Dakle, našom kretnjom prozorkovali smo da i Gradska plinara Zagreb spusti svoju cijenu sa prvog natječaja za 2,5 eura. Dakle, 2,5 eura je puno više od ovih 10 centi s kojim sad se reklamiraju. Dobro, dakle, konkurencija na tržištu je uvijek zapravo u konačnici dobra za potrošače, jer i vi ste najavili, samo da tu proceduru objasnimo, dakle, vi 1. listopadom ulazite u sustav. Ovi koji se nisu odlučili za gradsku plinaru opskrbu, oni će automatizmom preći u Međimurje. Dakle, iza vas je HERA, to je javna usluga. Međutim, vi ćete ponuditi isto tako i tržišnu cijenu nešto kasnije. Dakle, ugovori moraju ići. Tako je. Prema odluci HERA, zbog dobivenog natječaja, mi smo u obvezi izvršiti javnu uslugu opskrbe plinom grada Zagreba, Zaprešića i Velike Gorice po cijeni koja je određena metodologijom. To smo dužni obaviti, ali iza toga već u prvom mjesecu mi krećemo također sa tržišnim ugovorom gdje ćemo ponuditi cijenu 20 centi nižu, ali opcija je, ono što je bitno naglasiti, opcija je također vrlo vjerojatno da ćemo ići čak i 50 centi. 50 centi. Da. To radite procjenu prema trenutačnoj situaciji na tržištu i kupljenom plinu? Upravo tako. Mi radimo na dnevnoj bazi kalkulacije. Uvijek gledamo prema potrošačima da dobiju najpovoljniju ponudu. Podsjetio da mi tržišne ugovore smo prvi u Hrvatskoj imali na svom području, gdje je također znatno bila niža cijena u odnosu na cijenu javne usluge i to je dobro bilo prihvaćeno kod naših građana. Dakle, da još jednom pojasnimo i za gledatelje, pogotovo s područja Zagreba, Zaprešića i Velike Gorice. U svakom trenutku kupac se može odlučiti i sad nakon ovog roka što je Zagrebačka plinara je dakle nudila ugovore na godinu dana do 27. rujna, ali kasnije se mogu odlučiti da promjene opskrbljivača, potpisuje se ugovor koji jamči, ne znam je li to fiksna cijena ili ako kažete da ćete ići sa do 50 centi nižom cijenom. Dakle,
što se tiče cijene za javne usluge, ona je fiksna i ona je određena. Ona se ni ne smije, ona se ne smije mijenjati i ona je definitivna. Tu daje tu dodatnu sigurnost, da kažemo tako, institucionalna ponuda. Što se tiče tržišnjeg ugovora, tu postoji određena fleksibilnost, ali u svakom slučaju ona cijena koja će biti ponuđena će biti održiva u onom razdoblju koje će biti ponuđeno u samom ugovoru. Jasno. Vezano za ovu konkurenciju, ususret evo nove ogrjevne sezone, pitali smo i gradonačelnika, dakle osim tržišne borbe nastavlja se i pravna borba. Grad Zagreb je uložio tužbu protiv HERA-e, zapravo i protiv Međimurja plina, smatra da se natječaj treba poništiti, da stvari nisu bile regularne. Uvjereni su da je tu HERA napravila i po kriterijima niz nepravilnosti koje nisu u skladu sa zakonom o tržištu plina. Upravni sud je sad nedavno dao jedno mišljenje, ali ono se zapravo odnosi samo na ovaj 1. listopad, na vaš ulazak odlani u sustav. Ali ova pravna bitka se zapravo nastavlja. Kakav je vaš stav o tome? Pa mi nemamo komentara, ne komentiramo sudske odluke. Mogu samo spomenuti da ovakva vrsta natječaja je bilo raspisano i prije 3 godine na kojem je Gradska plinara Zagreb pobjedila u gradu Zagrebu po jako visokoj marži, a istovremeno je dobila i 10 gradova van grada Zagreba. Spomenut ću recimo Rijeku, mislim da je bilo Koprivnica, Sisak i tako dalje i tako dalje. Dakle, onda taj natječaj koji su bili i loši kriteriji je bio ok i transparentan, a ovaj natječaj nije bio. Kad ste spomenuli smo da imate kadrovsko pojačanje, dakle nove zaposlene, što je s uredima? Hoće se oni otvoriti? Dakle, vi ste tvrtka iz Čakovca, hoće se otvoriti u Zagrebu? Praktički u Zagrebu je otvoreni. Dakle, s 1.10. treba biti otvoren ured u Grand centru Hektorovićeva 2. To je naša obveza. Dakle, obveza je da učinimo prostore u gradu Zagrebu, Velikoj Gorici i Zaprešiću. Mi smo to učinili, ali nije samo to da je to na obveza zbog HERA-e, nego mi se stvarno želimo približiti građanima grada Zagreba i našim cijenjenim kupcima, da budemo tu na dohvat ruke i to želimo, mi imamo posebno, želimo izraditi posebno odnos sa kupcima kao što gradimo i drugdje u Hrvatskoj, tako da je to prije svega i naš jedan poslovni develim potez. Još jedan detalj oko ove tranzicije. Dakle, sad, zadnji tjedan je stigao ogroman broj zahtjeva. Nisu svi ljudi u Zagrebu bili ni dobili tu dokumentaciju, pa su nešto fotografirali. Dakle, pitanje je hoće li GPZO, imaju pojačanje iz holdinga, uspjeti uopće obraditi svu tu silnu količinu, radit će vjerojatno cijeli vikend, znači do 1.10. I mislim da ima i neki zakonski rok, ne znam, 4 dana, koliko je potrebno da se upiše svaki kupac u Rom i tako dalje. Što će biti ako se ti zahtjevi, ljudi su predali zahtjev da ostanu u GPZO, ali to nije tehnički obrađeno. Hoće li tu biti neke tolerancije ili će oni automatizmom biti pod Međimurje plinom? Nema nikakve tolerancije, odnosno tu postoji zakonska regulativa koja je jasna. Dakle, datum je 1.10. od 1.10. svi ono koji će u Rumu biti definirani kao tržišni kupci, bit će tržišni, oni koji to neće biti, preći će u Međimurje plin kao kupac u javnoj usluzi. Dobro. Evo i za sam kraj napomenut ću, dakle, rekli ste nam tu novost da ćete tržišno ići čak do 50 centi nižom cijenom. 20 centi sigurno, 20 to smo već ovdje najavili, okay. Ali u rasponu je moguće i do 50. Počinje nam ogrjevna sezona i to nam je užasno važna, dakle iznimno važna tema što će biti s energentima. Jesmo li sad ušli, bit će skuplji energenti, to je već najavljeno, ali ako se ne dogode nekakve krize specijalne, hoće li nastupiti stabilizacija cijene na tržištu u sezoni jesen-zima?
Pa nakon što je stabilizacija cijene, kad to promatramo, međutim, s momenta na moment imamo stalno nekakve geološke, geopolitičke situacije, kao što je bilo ova situacija sa ukrajinskim plinovodom, gdje je bilo upitno isporuka putem ukrajinskog plinovoda do Beča, odnosno do Mađarske. Dakle, to su sve elementi koji u pojedinim trenucima tjedna dana, dva tjedna, mjesec dana imaju refleksiju na cijenu na burzama, gdje se onda trenutno povećava. Takve skokovi su mogući, ali naravno, moguće i nekakva kompliciranja geopolitička situacija vezana za Bliski istok. Dakle, ako se to sve skupa poveže pa dođe do nekakvog jačeg sukoba, sigurno će to imati refleksiju, ali ne onda samo na plin, nego će to imati posljedice i na ostale Lančano. Energente, ali isto tako i na ostale troškove života. Pratimo situaciju s opskrbom plina. Hvala vam na ovom gostovanju na ovom danu. Hvala vama.